smislio s pogledom na seminar. Ja jedva vama čekam pročitat neke stihove, znate. Jedva čekam, bez komentara. Jedva čekam pročitat vama neke stihove, jer u tom trenutku je sud nad vama. Bilo na dobro, bilo na zlo. I ja bih vam to htio ukazat. Tako da se mi uozbiljimo na našem zemaljskom hodu. Amen. Hrvatski jezični portal, ovo je komentar na komentar, čujem da je tu neka vatra. E sad, jeste vatra, a mogućnosti su sljedeće, slušaj, ali prvo da shvatite koje su moje časne namjere, govori o meni. Hrvatski jezični portal, piroman. Dakle, piroman nije čovjek koji voli odlaziti na pireve, već je gledano medicinski po definiciji hrvatskog jezičnog portala onaj koji je bolesno sklon paljevine, podmetanju požara, koji u tome nalazi nasladu i zadovoljstvo. To je prirodno gledano. Duhovno gledano je Isus bio najveći piroman. On je bio gorljiv da podmetne požar u ljudskoj duši, da zapali ovaj svijet Duhom Svetim i u tome nalazio najveću nasladu i zadovoljstvo. E sad, oni stihovi koji su nama posebice zanimljivi su Luki 3 stihovi 16 i 17. E sad me dobro slušajte. Zavisno o tome koji vi stav zauzmete i kakav odnos imate prema djelovanju Duha Svetoga, takav će se oganj zapaliti u vama. Bilo na blagoslov, bilo na propast. Od danas će tako biti. Amen. Jeste sa mnom. Dakle, govori Ivan Krstitelj, ovo ću vam ponoviti. Ovo je nastavak seminara u Zadru, ovo je dodatak ili treće predavanje. I ja bih samo vrlo, vrlo važnu istinu iz Luke 10.16. dodatno objasnio, iako smo je spominjali u Zadru, i onda molim vas, pazite, jer ovdje ljudi ne paze. Isti oganj koji pročišćava nečisto, oplemenjujete i činite božanskim, isti oganj ti može biti na propast. Zove se oganj pakleni, zavisno od tebe. Dakle, gori će večeras, a ti biraš, ali od večeras ti život neće biti isti. Amen. Ja sam vam došao to proglasiti u Šibeniku. Nekima će biti na blagoslov, nekima na sud, vi birate. Pa kaže ovako, no dolazi jači od mene, ja vas krstim vodom na obraćenje, no dolazi jači od mene, Luka 3, 16 i 17, kojemu ja nisam dostojan, samo da vidim, jesmo mi upalili kameru, to nam ne bi bilo ispričavam se. Dolazi dakle jači od mene, kojemu ja nisam dostan odriješiti remene na obući njegovoj, on će vas krstiti u Duhu Svetome i ognju. Ali njemu je vijača u ruci njegovoj i pročistit će gumno svoje i skupit žito u žitnicu svoju, a pljevu spalit ognjem neugasivim. Dakle, slušajte me dobro. Svaki od vas koji ima zle namjere, svaki od vas koji ima okorilo srce i ne želi se predat Kristu i obratit, od danas je sud nad njemu. Od danas. Amen. Ja kad proglasim, vatra će u tvom srcu učiniti ili jedno ili drugo, zavisno o tome kako se odnosiš prema riječi i onome koji te donosi riječ u ime Gospodnje. A sad vas blagoslivljam kad sam dobio vašu pažnju. Jer ja vidim da ljudi podcjenjuju i riječ Božju i glasnike i onoga koji glasnike šalje. I ja sam to proglasio u Zadru. I to ću isto učiniti ovdje. Jer vidim na koji način ljudi pristupaju i oskvrnjuju ono što je sveto i štetuju, a mogli bi biti blagoslovljeni. Ja vas blagoslivljam u ime Isusa. Vatre će biti, a vi me držite za riječ. Oni od vas koji hoćete ostati
tvrdog srca, koji se ne želite podložiti, koji ste zlih namjera, koji ste iskvarenog srca i u tome nalazite užitak, vi ćete štetovat nakon večeras. Jer ova isti oganj će vam biti na kaznu. Stoga dobro slušajte poruku, imate se priliku još obratiti. U ime Isusovo ja vas blagoslivljam. U ime Isusovo ja vas blagoslivljam. A vi primite riječ u svoj krotkosti, poniznosti, u ime Isusova. Dakle, čuli ste i dobro ste čuli da smo mi u proboju i da je silan izljev duha u Zagrebu. I zbog toga sam ja odlučio posjetiti gradove gdje su ljudi koji su na ovaj ili onaj način uključeni u moje djelovanje kroz tijelo misije, ali koji nisu skroz aktivni ili te ga ne sudjeluju u radu zajednice, slušaju na ovaj ili onaj način, dođu ponekad na seminar i ja sam odlučio njih posjetiti uživo zato što ih ljubim, da im dam nešto dobro. No, nije moja greška. Tako je određeno da to isto dobro, kad ga odbiješ, tebi bude na zlo. Ja to ne mogu izbjeći. Sam Isus je rekao, ja nisam došao suditi svijet, nego spasiti, ali riječ koju vam govorim će vam suditi onaj dan. Po Ivanu 12, stihovi 47 i 48. Ista stvar je, jasno se vidi, u evanđeljima i kroz evanđelje objavljena, vezano za prve učenike i onda onih 70. Što smo također čitali. Mi smo čitali tekst iz Mateja, naravno 10.40, spomenuli smo Luku 10.16, ali je kontekst jako važan jer smo i o tome govorili. Dakle, ako vas u kojem gradu ne prime i ne prihvate vaših riječi, vi otresite prašinu sa svojih nogu, njima za kaznu. I bit će gore tom gradu nego Sodomi i Gomori u onaj dan. Vi morate razmisliti o tome. Ali ne razmišljate. Dobar broj ljudi ne razmišlja. Njima je svejedno. Oni su došli čuti čovjeka. Ako je ono što ja govorim riječ Božja, onda ti sam Bog govori. Onda će ti ta riječ biti sudac. Jeste sa mnom? Od danas će to biti osjetno. Ista vatra o kojoj čitate svjedočanstva, ista vatra koja ovaj proboj potakla, vatra koja pali vatru, koja pali vatru. Evo, juče je na mailu bilo više svjedočanstva našeg Darka. On je tu primio, u njemu gori. I primio je jer ima ispravan stav. O čemu danas kroz uvodnu riječ, jer sam vam došao ukazati zašto primaju i što je oslobodilo u ljude to pomazanje koje je na meni. I ne samo to, nego ta ista vatra koja je u njemu, kad on dotiče ljude, pali vatru drugima i to je kršćanstvo. Vatra, oganj neugasivi, koji se širi i zapali cijeli svijet. I to je naša sveta uloga i odgovornost. Ti imaš obavezu kao kršćanin dozvoliti da vatra u tebi zapali taj oganj, da on gori i da ti onda možeš druge potpaliti. Kaže ova jedna starija žena, 70, ja mislim, jednu godinu, znači udovica, znači nema muža, muž umro. Kaže kao da je bila kod doktora, bila u onome tomografiji, kak se kaže, ide unutra da snimi kičmu. I izlazi ona van, kaže, i vidio je sestra na bedro, što je iznad koljena, pa prema kuku gore. Kaže da ona sa strane, od nazad ima kao nešto kao da je spaljena koža, izgledalo crveno. I sad ona rekla, nešto imate, ona kaže, a tu sam imala krpelj, izvadigala, kaže, i sad 3-4 mjeseca kasnije, nešto ko da se tu stvolo, ko da je ispečena koža, ko da je ono ispekla s vrućem vodom. I ode ona kod doktora, kaže ono da se to krenulo širiti oko cijelog bedra, znači cijela onaj gornji od koljena, kaže, do kuka, spozada i napreka, i to je sve bilo crveno, izgledalo ko spaljeno. I došla kod doktora i doktor kaže, ne znaš šta je, kaj, ili je virus neki, ili je bakterija, ili on će nju antibiotiku kao. I sad ona ispriča da ima kao to i tamo je vamo i pita ova jedna, kaže da, zašto kao nije uzela medikamente? On kaže, pa zato što ta antibiotiku, zato što, kaže, vjerujem i ispovijedam, kaže, da sam ja iscijeljena i da se to mora maknuti. I sad pita ona mene, ta žena druga,
što je rekla zašto nije uzela antibiotika. Je li Darko, što ti kažeš za to da ona nije uzela antibiotiku? Ja se njoj okrenem i kažem, slušaj, okrenem se ovoj drugoj ženi, znači što nije uzela antibiotika. Kažem, svaka ti čast. Ja kažem, jer razumila si da je riječ Božja istinita. Ja kažem, propovjedaš ili izgovaraš riječ Božju i vjeruješ da si iscijeljena, ja kažem, i to ti je vjera i ta vjera te hoće iscijeliti. I sad ova koja je pitala zašto ja kažem za to zbog antibiotike, kaže meni, ali može se kao uzeti i antibiotiku, i kaže, može se on to blagosloviti. Ja kažem, nemam ja protiv, može. Ja kažem, ako je neko na razini toga, neka blagoslovi. Ja kažem, a nekad se mora krenuti vjerovati. Ne možeš ti sad do smrti, ja kažem, uzimat medikamente i samo lijekove i blagoslivljati. Tamo vamo, lijevo, desno, ok. Sad dođe ova što je bila sa mnom, nastavi ruku i ona kao pitala jedna, hoćemo se moliti? Kaže, može. Onda ova sišla što je sa mnom bila na David Hogan, stavi ruku, tako, ali nije se molila na glas, tako da ona bi držala i molila u sebi, a drugi su kao na glas, ona, Isuse, mi znamo da si ti, i evo, tako, znaš ono, formalno molitva, mi znamo da si ti za nas uzeo sve griješe, hvala ti Isuse, to tamo, iscijeli ti njenu nogu, ok. I sad ja nije sve pustim i sad ja vidim da tišina. Znači čeka se da si ja pomolim. Ja uzeo ruku svoju i kako je bila od ove ruka gore, ja sam stavio svoju ruku na njezinu ruku da ne bi stavio ženu na nogu, ali ne bi ona imala neki problema s tom. I ja uzeo njenu ruku i ja sam joj posle rekao da to samo bila kao kontaktna točka njena roka da bi proslijedio AKM. I onda sam zapovjedio đavlu, svakome zlo duhu koji stoji iza toga, da napusti njezino tijelo. Ja sam slomio njemu svu moć, zapovjedio iscjeljenje u ime Isusa Krista i zapovjedio da se koža obnovi i vrati u savršeni red u ime Isusova. Tjedan kasnije žena došla i kaže ovako, kaže, nema ništa više na nozi. Ali najbolje, nakon molitve moje, pita taj u čijoj kući mi dolazimo kao na molitvu, to je grupna molitva, on pita nakon molitve, kad se molio, kaže on, jeli, jesi ti išta osjetila za vrijeme molitve, misli moju, kaže ona, pa da ti budem iskren, ovako je rekla, da ti budem iskren, jesam, i ja sam osjetila, kaže, kao da je vatra oko cijele njene noge, gornji dio taj. Kaže da je cijeli oko bedra tu, sve je crveno, da je kao vatra naokolo. Tako da, hvala dragom Isusu, to je to. Evo slušaj, ja sam sad dobio svjedočanstvo od jedne naše iz Zagreba, komentira što je njezin brat dožive slušajući Darkova svjedočanstva. Slušaj. Kaže, hej Lorenz, ovo je moj plan, moja časna namjera. Ono što vam ja želim ukazati je da se ne igrate s vatrom. Ista vatra koja ti može donijeti najveći blagoslov, tebi i tvoje obitelji i tvoje okoline, Krist po Duhu Svetome, ista vatra će ti biti na propast. Jer ovo je sveta stvar. Ovo je sveta stvar. Ako je on prisutan dok ja govorim, to je kao da je Mojsiju govorio s goruće grma, a ja govorim riječ Božju, sveto tlo je na kojem stojiš. Stoga neki možete još izaći, imate priliku, ovo je uvodna riječ, ako se ne mislite podložiti, izađite, bit će vam bolje. Ovo će vam se dogoditi kako sam rekao. Pazi, i kaže, hej Lorenz, kako sam i sama bila oduševljena Darkovim svjedočanstvima, jer kad netko iz srca govori, ja primam i mir i radost i oslobođenje, pa sam potaknula brata popodne da posluša, kad mi sad on nakon slušanja šalje ovo. Slušao sam Darka i nakon 5 minuta bacilo me s kauča, jedva izašao s kuće, duhovni potres. Zaustavilo me na pola kuće, hodam u zraku, o Isuse. Jel imate sliku i to? Dakle, ja govorim, mi smo u proboju. Najavljeni proboj je došao. Kako sam najavio, tako se i dogodilo. I sad smo u proboju. I sad vatra koja je u mene prelazi na one koji su zapaljivi. I to je nešto najbolje što ti se može i treba dogoditi u životu, jer to je vatra Duha Svetoga. Luka 3.16, Matej 3.11.
Ja vas doduše krstim vodom na obraćenja, dolazi nakon mene jedan koji je jači od mene, kojemu ja nisam dostan da riješi cipele ili ti ga žnirance na cipelama, on će vas krstiti u Duhu Svetom i vatri. On. To je božanski naum. Slušaj. Ali ista vatra ti može donijeti najveću štetu. Ja nisam to izmislio, ja ću vam to pročitati. Ovisi o vama. Ja vidim da ovo ljudi ne shvaćaju ozbiljno. Pazi, onda je svjedočio, bit će sutra naš Bernard, koji se tu zapalio, čuli ste njegova svjedočanstva u Zadru, jučer me zvao, zamolio sam ga da snimi svjedočanstvo, danas je snimio na poslu, dođe čovjek, ima tikove 30 godina, on ga pita, da li, nesretan zbog toga, da li hoće da se pomoli, pomolio se, nakon toga dođe gazdarica u teškim bolovima, glava trbuh, ne znam što, on se pomoli i ona kaže, što je ovo, u meni vatra gori. I kad je ona to rekla, vatra gori, ona se iscijela, on kaže, i u meni, kad se stavio ruke na mene, vatra. To je kršćanstvo. Imate priliku zapaliti srce za Krista da bi se vatra širila dalje. Ovaj svijet treba vatru Duha Svetoga. Došao je jedan moj prijatelj u firmu. On, otkad ga ja znam, mislim, cijeli život, ima nekakav tik onako sa glavom, trza glavom, nekontrolirano pljucka i onako jezik mu izlazi, glava mu se trese onako vrat, povremeno, jel? Tako da, i sjećam se jednom prilikom, nedavno je rekao kako bi volio da mu se ta glava smiri i da ga to više ne gnjavi u životu. I nekako mi je to ostalo memorirano u umu. I tako kroz razgovor ja ga pitam, rekao, koliko to tebe u stvari dugo muči taj tvoj tik, jel? A on kaže, ako većina života mu je to, većinom života mu je to prisutno i kao on to na neki način kontrolira, jel? Ali eto, tješi se. I ja njemu u to kažem, rekao, znaš šta, ja bih se volio pomoliti za tebe ako nemaš ništa protiv, jel? Rekao sam mu, ustani se, on se ustao, ja sam mu stavio ruku na čelo i rekao sam mu da zatvori oči i počeo sam moliti. I kroz molitvu ruka je otišla na njegove grudi, na srce i nastavio sam molit, molio sam nekih 3-4 minute i sve je stalo, on je sjeo i ništa, nastavili smo razgovor, normalno komunikacija, jel? E, u tom razgovoru kroz nekih pola sata dolazi moja šefica, vlasnica firme. I ona dolazi onako sva, ajmo reći, malo uznemirena od bolova u želucu, boli je jako stomak. I vidim, sjela je na stolicu, vrti se na stolici i govori, joj kako me boli stomak, joj kako me boli stomak. I ona tu, vidim, skida jaknu, pa veže jaknu oko struka, ne bi li ugrijala valjda to mjesto bolno i tako. I previja se, vidim da je to nelagoda njoj. I ja gledajući to, kažem, aj se molim te ustani. I ona onako gleda u mene malo zbunjeno, kaže, zašto? Pa ja kažem, želim se izmoliti za tebe i tebe će Isus Krist iscijeliti, bit ćeš dobro. I ona bez pogovora ustane, ja sam joj stavio ruku na stomak, na to bolno mjesto, i rekao sam joj da zažmiri, i ja sam počeo moliti. Isto sam molio 3-4 minute, s tim da sam joj onako radio i kružne pokrete, jednostavno ruka je sama radila kružne pokrete na tom bolnom mjestu, i kada je sve završilo, ona je opet sjela, vratila joj se boja u lice, što sam onako primijetio da kao da je malo živnula. Pa nije prošlo minuta, ona meni kaže, mene bol popušta. Kaže, mene više ne boli, ali kaže, ja osjetim jako veliku vrućinu. Kaže, kao da vatra gori u meni. Kaže, šta je ovo? Kaže, ja gorim unutra. I u tom prijatelj se uključi sa svojim komentarom i kaže, ja sam isto osjetio, kaže, dok si molio za mene, kaže, sve je gorilo u meni, kaže, ko da je vatra u meni. I ona je opet ponovila, kaže, ja sam puno, puno bolje, i kaže, u meni je jako ugodna toplina. I ja sam rekao, samo vjeruj
i Isus Krist će te iscijeliti i bit će te dobro. I tu smo nastavili još kratak razgovor i onda smo se razišli. I onda sam kasnije, poslije podne, vidio i pitao sam je kako je. I ona je rekla, odlično. Kaže, bol je u stvari potpuno nestala i ona je potpuno iscijeljena, živnula je. Znači, sve super. I ja sam joj na to rekao, vidiš, Isus Krist je kralj. I ona se nasmijala i rekla je, da, zaista je. E sad, kako je bilo? Vaš stav je bitan, vaš stav je. Većina nemaju pravi stav, nemaju pravu žudnju, nemaju pravo srce koje je podložno. Oni ne žele služiti, oni žele koristiti, oni ne mare. To zatvara srce. To nije za... Vi znate da postoje materijali koji nisu zapaljivi. Svaki koji je pristupio onome koji je u meni, onome velikim slovom i onome malim slovom, onome što djeluje kroz mene, svaki se zapali. Jeste sa mnom? Ali, ako vi to podcijenite, prezrete, odbacite Luka 10.16, onda njega prezrete. I zato je predviđena kazna. Ja je nisam predvidio, ali sam dužan proglasiti da bi vas upozorio, jer događa se zakonito. Ovo je sveto tlo. Dakle, ovako je bilo. Tu je krenulo. I ja sam primio, čitajući odlomak objave, i to objave 2.3.7.9 o istinskim ili pravim propovjednicima, ja sam primio, dugo me zadržalo, da je u ovom odlomku velika snaga. I onda sam to proslijedio dalje i napravili smo video uradak. Ana je napravila veličanstveno, a Berni je čitala. I na jednom bogoslužju u Zagrebu, ja sam odlučio, dok sam bio doma, ja sam odlučio, samo sam to odlučio. Mi ćemo slušati ovaj video uradak na ekranu dok se nešto ne dogodi. Na trećem slučaju se dogodilo. Puklo je u zraku. Što je puklo u zraku, u sferi, što je bilo smetnja u ljudima u odnosu na dar, time poslanje, Krista kroz čovjeka koji nudi dar kojeg ne možeš primiti ako nisi u ispravnom stavu. Ljudi su shvatili, ja sam to čuo u zraku, shvatili su da je to ljubav na djelu. Da ipak ja imam daleko više ljubavi od njih. Daleko. Jer inače bi dar bilo nemoguće. Dakle, nemoguće bi bilo očitova dar. I kad su to shvatili, to se čulo u duhovnom prostoru, oni su se ponizili, otvorili i tu se nebo spustilo. To će se i vama dogoditi. Ja imam više ljubavi od vas. Ja sam pametniji od vas. Ja sam u poslanju, a vi niste. Ovo je iznad vas. I sam oni koji to spoznaju i ponize se, mogu primiti. Drugi će biti osuđeni. Jel vidite gdje je problem? I od tad ja samo to ponavljam i sve više ljudi je zapaljeno. Isto ponavljam. I onda su došli Bernard i Tajana i stavom su pokazali na koji način treba pristupiti riječi koju Isus govori kroz moje usta. I tad još više planulo. I sad to što gori u ljudima, oni šire dalje. I to je plan kojeg sam najavio. I ja sam vam došao to dat. Ali se vi ne smijete s time šaliti. Ako je od njega, ako nije, šali se, nema veze. Ako je od njega, onda se ne smije šaliti. Jeste sa mnom? Dakle, odlomak iz objave. Dar propovjedanja. Ako je dar, onda je s neba. On razdijeli darove. Efežanima 4, 7 do 13. 7 do 11 do 13. On razdijeli darove. Vidi kako ovo pogađa. Zašto ja govorim ovako otvoreno? Drugačije ne razumiješ. Koliko si do sad čuo i srce ti nije prepoznalo. Tvrdiš da je dar, ali tvoj stav to neće. Ti misliš da ti imaš dar. Jel ovo razumijete? Ovdje piše da imam daleko više ljubavi od tebe. Da te ja obuhvaćam. Da je Krist koji govori kroz mene. I koji su to spoznali, priznali, ponizili se, zauzeli ispravan stav. Isus im je potvrdio. Oni su u nebu.
i njih je sve veći broj. Jeste sa mnom? Vrlo jednostavno, matematički. Jel vidite koliko ste vi van reda? Ja vjerovatno nikad više nećete sresti poslanika, neki, nikad. Nikad, srećete obične kršćane, obične. I vi ćete to propustiti. Vašom krivnjom. I to će biti najveći propust. Vi ćete samo živjeti normalan život, ali ne bi trebalo biti tako. Ovi su sad na nebu, njih diže na nebo. I onda s neba još stižu iste potvrde. Jasne objave i vizije. Za vas je to. Znak je za vas, ne za mene. Samo da bi se vi ponizili, da bi zauzeli ispravan stav, da bi mogli primiti. Eto, za to sam došao. Dakle, objava 2.3.7.9, propovjednička služba, pravi propovjednik, primajuća posuda. Ovo je čista istina. Slušaj, dar propovjedanja, evanđelja, ne dar govora. Ima žena koje non stop govore, ništa ne kažu i svi jedva čekaju da stanu. One imaju govor, dar govora, puno govore, ništa ne kažu, ali nije to dar propovjedanja evanđelja. To je dar s neba. To je dar propovjedanja evanđelja, je dar s neba. I dar propovjedanja evanđelja podrazumijeva ljubav za ljude. Glavni problem kod ljudi, kako ga ja vidim kroz godine, oni misle da su bolji od mene. I onda stalno traže mane da bi zadržali tu poziciju. Ovdje piše da ja imam više ljubavi od tebe. Da si ti neiskoristiv za kraljevstvo. Jer nemaš ljubavi. I budući da nemaš ljubavi, onda si obmanut. I onda ovisiš o nekome tko ima ljubavi, tko napravi spoj da ti kaže istinu u pravom razumijevanju, da bi razumio što ti je začine da promijeniš to stanje i zato dari poslanje. Jer ono što ja nosim potpuno, potpuno razotkriva koliko pogrešne živote vi živite. Potpuno. Naravno, nije to lako čut, ali to je prilika za obraćenje. Prirodan život je promašen život. Život u kojem nisi spoznao Krista u srcu kao Sina Božjega i slijediš ga na način kako je on pokazao primjerom, je pogrešan život. To ne vodi k cilju. To nije popularna poruka, ali je poruka evanđelja. Stoga se ovdje ne radi o nekoj vatri da se malo ogriješi, da primiš neki blagoslov i nazad u svoju duhovnu smrt. Ova vatra je da sagori ono nečisto, da probudi božansku iskru, da te zapali za Krista, za kraljevstvo, da goriš ljubavlju koja se želi žrtvovati, da primiš spoznaju, da imaš živu riječ, da se očituju darove, da budeš sluga, jer ti su potrebne. Ne još jedan kritičar i filozof, još jedan trener nogometne reprezentacije sa trbuhom do poda i pivom u ruci pred televizijom u dnevnom boravku. Volimo te Isuse koji bi doživio srčani udar da se zatrči do protivnog 16-terca. Ovo je da bi me čuli, zato vam govorim direktno. Vrlo je važno da čujete poruku. Jer poruka ima dvije strane. Pazi, dar propovjedanja evanđelja podrazumijeva ljubav za ljude. Trebaju li božanske riječi poteći iz usta propovjednika? Budući je onda on organ kroz kojeg Bog osobno govori ljudima. Jer to su stihovi iz Mateja 10.40 i Luke 10.16. Tko vas prima, mene prima. Što mene znači? Što mene? Mene. Tko vas prezire, mene prezire. Što mene znači? Što mene znači? Sličicu sa Isusom. Križić. Mene znači njegovo. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Božansku ljubav. Božansku mudrost. I božansku silu. Za učeništvo koje postaje sljedbeništvo, koje postaje apostolstvo, koje osvaja svijet. Matej 28.18-20. Amen. Amen. Pazi, dar propovjedanja evanđelja podrazumijeva ljubav za ljude, trebaju li božanske riječi poteći iz usta propovjednika? Budući je onda on organ kroz koji Bog osobno govori ljudima, dok su to inače ljudske riječi koje on govori. Riječi koje su naučene i koje odražavaju jedino znanje koje čovjek školski u sebe preuzeo.
Isus tako nije govorio. Nije govorio kao pismoznanci, farizeji, naučeno. Govorio kao neko koji ima vlast. Matej 7, volimo Matej 28 i 29. Njegova riječ je bila oštra, poput dvosjeklog mača. Nije on češka ljude po leđima, ljude i govorio, bit će sve u redu. Nego je razotkrivao misli i nakane srca, pozivao je na ozbiljnost, jer dolazi sud, Hebrejima 4, stihovi 12 i 13. Volimo te, Isuse. Pazi, čim, drugi put, čim je čovjek ljubavno aktivan, duh iz Boga djeluje kroz tog čovjeka. I on onda može govoriti jedino ono što mu duh iz Boga prenosi. Ajmo iz početka, kršćanstvo. Da nam je sva vlast na nebu i na zemlji, stoga idete s tom vlašću. I učinite sve narode mojim učenicima, krsteći ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, učeći ih da vrše sve što sam ja vama zapovjedio. Gle, ja sam s vama sve do kraja svijeta. Koji je plan? Plan je vrlo jednostavan. Oni su zapaljeni i onda druge zapale. I tako se svijet zapali. Moraš gorjeti. Bez da Duh Sveti gori u tebe, ti ne možeš u drugima zapaliti vatru ljubave, mudrosti, razumijevanja, mudrosti svjedočenja i sile djelovanja koja mora pratiti istinske sluge. I to se sad naravno događa opet. Ovo je u zadnjih, ne znam sad već, ajmo reći 10 godina, treći veliki proboj ili veliki izljev duha. Ovaj će biti najveći. I sad se to događa zbog ovog, kroz mene, među nama, u ljudima i onda kroz njih, u ljudima oko njih. I kroz njih, u ljudima u zajednici. Jer ima neki koji je duh digao na višu razinu i sad oni to mogu dijeliti dalje, još u zajednici. Vidi se da su više pomazani. I tako se vatra pali i pojačava. I to je kršćanstvo. Ti ako ne goriš, ti si mrtav. Tvoj običan život govori da si duhovno mrtav. To nije ispravan način života. Čim je čovjek ljubavno aktivan, duh iz Boga djeluje kroz tog čovjeka i on može onda govoriti jedino ono što mu Bog, duh iz Boga prenosi. Iz toga se propovjednik koji nije ljubavno aktivan ne može nikad s uspjehom zalagati za evanđelje. I onda ne može pravo širiti evanđelje, jer to evanđelje, jer je u njemu mrtvo, nikoga ne dotiče i ne budi u život. Pazi, jer su to samo kod takvih prazne riječi koje on izgovara, njima nedostaje život i otud one i ne mogu probuditi u život. A to je razlog zbog kojeg Božja riječ prolazi pored većine ljudi bez da u čovjeku pronađe odjeka. E sad dolje će spomenuti, a inače, ja ću vam to naglasiti, to ne radi automatski, prisilno. Srce tvoje igra ulogu. Ti moraš htjeti. I zato su neki i dalje i tu, kad dođu mrtvi. Samo su se iz jedne grobnice, one su doveli si ih u ljesu, da im tu izrazimo žalovanje, vratit ćeš ih u grob. Neće se ništa dogoditi ako ne žudiš. I zato riječ da te upozori, da te opomene, da te potakne, da te izgradi. Kad su ljudi u krivu, 4 su rušiteljska glagola kod Jeremije, 2 izgrađujuća. Pa ne može se ništa posaditi na tlo koje je puno korova. Ti se moraš uskladiti s riječ. Neće se ništa promijeniti u životu ako ti nešto ne promijeniš. Tebe će duh eventualno dotaknuti, ali neće srce promijeniti. Ili razumijete? To vam je najvažnije. Ne da je bilo malo toplo ili da nešto strujalo da si primio isceljenje. I onda se vratiš nazad takav blagoslovljen na bogoslužju, nazad u svoj pogrešan način života i sve ti iscuri, ništa se ne mijenja. I dalje nisi sretan i nisi u pobjedi. Pazi. Stoga se propovjednik koji nije ljubavno aktivan ne može nikad s uspjehom zalagati za evanđelje, jer su to samo prazne riječi koje on izgovara, njima nedostaje život i otud one i ne mogu probuditi u život. A to je razlog zbog kojeg Božja riječ prolazi pored većine ljudi bez da u čovjeku pronađe odjeka.
Oni nisu pravi navjestitelji božanske riječi, nisu Božje sluge, kakvi trebaju biti da bi mogli uspješno djelovati na zemlji. Dakle, bez da si sa njime u tebi napravio potreban spoj u duhu, da duh može nesmetano djelovati kroz tebe, ono što ti činiš i govoriš ne može biti blagoslov za ljude, jer je to što ti govoriš i činiš od tebe bez njega, a on jedini može blagosloviti ljude. I zato ljudi u vašem, tvom, mom, njihovom životu nisu blagoslovljeni, jer našom krivnjom Isus ne može dobiti zamah svog izražaja putem duha, Efežanima 3.20, jer mu mi ne damo. I zato je dobro da negdje proboj probuđenje, tu ti je lakše, ali opet, ako ti srce ostane tvrdo, ako ne želiš odustati od zla, ako se ne želiš podložiti, neće se vatra zapaliti da tvoj život promijeni i kroz tebe tvoju okolinu, i to je kršćanstvo. Ali morate primiti k znanju da piše da tvoje stanje nakon toga svejedno ne ostaje isto. Tad ti ta riječ biva sudac i ti si pod kaznom. Jel razumijete ovaj dio? A to se ne mili ljudima, čut, ali je tako. To znači da će ti stanje biti još gore. Da će ti srce još više otvrnuti. Da ćeš biti još dalje od njega. Da ćeš manje vjerovati. Da ćeš biti još podložniji napadima od kojih se nećeš moći odbraniti. Da će ti se zamračiti. Da ćeš imati manju ljubav prema riječi, prema ljudima, prema Kristu. Da će ti biti teže moliti. Tvoje će se stanje pogoršati. Nakon večeras. Amen. Ako se ne želiš podložiti riječi. Razumijete taj dio? E to je kršćanstvo. To je ljudima strašno. Jer ti to nas napadaš? Ne. Piše, evo ja ti dajem stihove. Već sam ti dao paket. Ivan 12, 47 i 48. Matej 10, 40, Luka 10, 16. Ali pazi, on kaže u Luki 10, 16, to je, pazi, vrlo, vrlo bitno. Luka 10, 16 se veže nešto nazad na Luku 10, 1 do 16. On tu sad šalje 70-oricu. Po dva u grad. I kaže im da isceljuju bolesne kad uđu u kuću koja se nađe dostojna, da jedu što stave pred njih. Luka 10, 8 i 9. Ali onda kaže, pazi, a u koji god gradu, pazi sad ovo, dakle, je li vi imate sliku? Dakle, kad čovjek preda život Isusu, on je Isusov. Tad ga Isus šalje. Kao što je mene poslao Otac, tako ja šaljem vas. Je li tako? Ivan 20, 23. I ti ljudi su od Isusa dobili uputu i poslanje da idu u svaki grad i da propovijedaju evanđelje, radosnu vijest svakom stvorenju. Tu tebe nema. I odjedan put sretne tebe. On tebi ne želi zlo. Nego je takvo uređenje, ako ti poruku ne želiš čut i odbiješ je, odbijaš samo Boga. I to odbijanje pokazuje na tvoju tvrdoću srca koje tad još više otvrne. I ti propadaš. I to piše. E sad, ako sam ja poslanik, onda vam se to također događa kad ja govorim. Ako nisam, boli vas briga. Onda ste sigurni. Može? Pazi. A u koji god grad ulazite, pa vas ne primaju, ne radi se o njima, ne radi se o bradi i kose. Nisu oni bitni, to ćemo kasnije objasniti kod predivan tekst koji je primio Lorber. Tog nismo koristili u Zadru, ali je vrlo važan. Radi se o onome koji je u njima i zbog spomenutog spoja o kojem sad čitamo, govori i djeluje kroz njih. E tu si u opasnosti. I ako njih takve odbiješ, a u stvari njega, odbijanje njega za tebe mora nositi neke negativne posljedice. A u koji, čitamo Luku 10.10, pa ćemo čitati do 15 i onda ćemo pročitati naslovni tekst sa ovog plakata koji je nastavak u Zadru. Dakle, u Zadru je bilo tko vas prima, mene prima. A ovdje tko vas sluša, mene sluša, sluša, ali tko vas prezre, ne želi čut. Ali u stvari ja govorim. Ali on ne želi čut jer mu ne odgovara. Onda kaže čovjeke, ne, ako ja govorim, a ti ne čuješ,
i prezreš onoga kroz koje govorim, onda si mene prezreo. E, u tom slučaju, slušaj, a u koji god grad ulazite pa vas ne primaju, izađite na njegove ulice i recite: i prašinu iz vašeg grada koja se na nas uhvatila, otresamo na vas. To znači svo zlo koje slijedi zbog odbivanja je tvoja krivnja. Ipak, ovo znajte, približilo vam se kraljestvo Božje. No kažem vam, Sodomi će u onaj dan biti podnošljivije negoli gradu onomu. Sad kad kaže grad, nisu mene zidine Šibenika primile ili odbile, nego ljudi u Šibeniku, to ste vi. To znači sve skupa ljudi i dom u kojem su bili ili kojih je primio, nisu njihovu riječ prihvatili. Da li vidite koliko je to ozbiljna stvar za vaš život? A Isus vas mora susrest, jer se možete spasiti jedino kroz evanđelje, a on ga ne može propovijedati s neba, jer bi vas prisilio da vam se objavi i da vas udari svjetlo i sila, nego mora kroz ljude, i stoga je to predviđeno u božanskom planu da vam poslani govori. Nema nikako drugačije on mogućnost da komunicira riječ s vama, nego kroz čovjeka po duhu koji je uspostavio sa njime dovoljno prisan kontakt da se duh može izraziti. I sad si na prekretnici. Oganj sigurno, ali može biti duha svetoga ili pakleni oganj koji sažiže ono: volimo te Isuse, tebi na štetu. I onda kaže, a vezano je samo uz to da li su primili njihovu riječ. Jer nije da oni nisu primili njih jer im se ne sviđa njihove sandale, nego oni što govore: jao tebi Korazine, jao tebi Betsaido, jer da su se u Tiru i Sidonu dogodila silna djela koja su se dogodila u vama, gradovima, odavno bi se sjedeći u kostrijeti i pepelu pokajali. Ali će i Tiru i Sidonu biti podnošljivije na sudu nego li vama. I ti Kapernaume, objašnjava za razlog zašto ne bi primili njegovu kroz njih riječ, a ti Kapernaume, što si se do neba uzvisio, do podzemlja ćeš se strovalit. I onda kaže: tko vas sluša, mene sluša. To je vrlo moćna izjava. Je li vi imate taj stav? Oni od njih koji su ovo shvatili, ovo je fascinantno, i koji su promijenili unutarnji stav, jer ih je riječ porazila i snaga duha, i zauzeli stav: Isus je u tebi, on mi govori, on kroz tebe djeluje na moj blagoslov, tad ih je Isus susreo. I izljev duha na njima je nešto najsilnije što se ikome, svima od njih dogodilo ikad u životu. Neki su već mjesec i pol dana u neprestanom uplivu, neprestano, ne mogu se stabilizirati. Ja mislim da to dokazuje slučaj. Promjenu je učinilo to što su oni vidjeli, mogli vidjeti, odlučili vidjeti, ponizili se da bi vidjeli Isusa u mene. I mogli su čuti Isusa kroz mene. I mogli su stati da ih Isus dotakne. Znate što se događa s njima? Ja ih pogledam, u njima se zapali vatra i padnu na pod u silnom uplivu duha. Ja mislim da to fascinantno. Ja mogu o tome pričati kao da smo na času kemije. Spojiš to, eksplozija. Spojiš to, samo dim i smrdi. Spojiš to, ništa se ne događa. To su razne kemijske reakcije u vama. Jeste vi ovo čuli? Zato piše na plakatu Lorenci, to je novo, ali to je što sam ja primio za ovu misijsku ophodnju, ona se zove Zajedno i to je već na više razina i pokazano i potvrđeno da je to ispravno. Zato piše Lorenci zagrebačka ekipica. Zato što su one živa poslanica da je to istinito. Svi vi to želite. Svi vi. Vi svi znate iznutra da ste hladni. Da niste skroz dobri. Vi znate da vam fali. Prijatelju, to ti fali. To ti fali. Vaće ti pročita sad jedno svjedočanstvo. Čitao sam ga na jednom od zadnjih bogoslužja, bilo u mailu, ali za svaki slučaj pročitat ću ga, da vam to objasnim na licu mjesta. To što piše, što ona svjedoči, svi to želite. Svi žele biti preplavljeni. To je Kristova ljubav, to je duh sve, nije to duh Lorenzov.
ali je predviđeno u božanskom planu da primaš kroz poslanika. Osim ako nisi poslanik, onda primaš direktno. Jeste sa mnom? To je božanski plan. Dobro. Dar, preskačem dio, dar propovijedanja je posljedica ne najprisnije, najdublje, najiskrenije povezanosti s Bogom. Mislim, i protivnici i pobornici, i naši i njihovi u svim crkvama priznaju da imam dar. To govorim zato da bi pokazao da je dar na djelu. Taj dar je posljedica. To nije on je mene odabrao jer mu se sviđam. Ja sam živio način života po kojemu se ja ne sviđam. Ali ja sam bio voljan odustat, očistit se, predat se, bit vjeran, bit podložan, ustrajat i zato me iskoristio. Dolje niže kaže, svatko može obavljati ovu učiteljsku službu. Ako je on kroz ljubavno djelovanje sebi stekao pravo na djelovanje božanskog duha, ali ti nisi. Zato što nemaš ljubavi. Nisi dobar čovjek. Živiš normalan život, koji nije dobar život. To je dobar samo jer su svi loši. Dobar život je koji je Krist ukazao. Tamo, evo, ako možete mobilne uređaje, ovi koji još nisu, smanjiti, da ne ometaju ljude. Volimo te Isuse. Dobar život je Krist pokazao, primjeran život. To je život žrtve, izlaganja zbog Krista za spasenje ljudi, pogrdi, porugi, neslaganju. To se tebi ne da, jer nemaš ljubavi. Zato duh ne teče kroz tebe. I u tom stanju nisi dobro, bit ćeš još gore i štetovat ćeš. Zato ti treba poslanik, ali kad dođe, moraš ga čuti. E to je kršćanstvo, sve ovdje vam piše. I ako vam ovo izgleda strašno, to je samo zato što ne poznajete evanđelje. Ja nisam rekao, bit će ti gore nego dan Sodome i Gomore i jao se ga tebe, ali to piše. Kad je to rekao i zbog čega? Pa nisu čuli evanđelje. Koje? Približilo vam se kraljestvo, podloži se Kristu, kralju. Vrši njegovu volju. U svemu. Amen. Pazi. Dar propovijedanja je posljedica najprisnije, najdublje, najiskrenije povezanosti s Bogom kroz ljubavnu aktivnost i molitvu. Ovo je puklo u zraku i tad se nebo otvorilo. Dakle, puklo je. Oni su mislili da sam ja svjetlosno biće, odabran i da ja nemam ništa s time. I to ih opravdava. No ako sam ja morao sebe pročistit, odreć se, podložit, služit, otrpjet i ustrajat, da bi se duh očitova, onda to nešto govori o tebi. Osuđujete da ti to nisi napravio. To je za sve. I ja sam vas došao pozvat da se pokajete. Amen. Ima razlog za ovo mrtvilo u Šibeniku, kao i u Zadru, kao i u Splitu, a to je da ste vi mrtvi. Razumijete? Nema drugog života nego život Božji u vama, po duhu. Morate gorit. Ne možete šutjet kad goriš. Ima živo svjedočanstvo, ono dotiče. Ono mijenja živote. I na to ste pozvane. Pazi. Dar propovijedanja je posljedica najprisnije, najdublje, najintimnije povezanosti s Bogom kroz ljubavnu aktivnost i molitvu. Onda djelovanju duha u čovjeku nisu postavljene prepreke i ograničenja i onda to nije čovjek koji govori, nego glas božanskog duha. E, to onda opravdava riječi, tko vas čuje, mene čuje. To nije više čovjek koji govori, ali mora se čovjek kvalificirati za službu tako da kad govori, nije više on koji govori, nego zbog spoja, kroz ljubav i molitvu i podložnost, Krist govori i tad ako ga ne čuješ, onda si prezeo samo Krista i tad štetuješ i štetovat ćeš još više. Amen. Amen.
I to nisam ja izmislio, niti sam ja ovdje došao da ti ne želim dobro, ja sam ti došao proglasiti evanđelje. Ali ja vidim da u ovim osnovama ljudi griješe. Oni misle da je svejedno kako slušaju. Iako piše Luka 8.18, pazite kako slušate. Da vam i to što malo što ste čuli, što ste pohranili, ne primjenjujete, ne bude oduzeto. Pazite kako slušate. Pazi. Onda djelovanju duha u čovjeku nisu postavljene prepreke i ograničenja i onda to nije čovjek koji govori, nego glas božanskog duha koji se objavljuje kroz ljudska usta. Ovdje vam proces koji ne piše u evanđeljima. Piše između redova. Tko vas prima, mene prima. Što prima pod mene? Što je mene? Što ti očekuješ primiti? Sličicu. Što je mene? Pošto si došao? Čega od mene ti nedostaje da bi bio više poput njega koji je mene? Pa ti moraš to znat. Što je mene? Ne brinite što trebate reći, jer će vam moj duh dat u sam taj čas, po Mateju 10.20. A ono što onda čovjek govori i misli, to je evanđelje koje on treba davati dalje. Budući da to Božja riječ kroz njegov duh posredovana čovjeku. Božja riječ kroz Božji duh posredovana čovjeku i on je govori. Kako? Malo niže. Što je prisnija, preskačem dio, povezanost propovjednika s Bogom. I što voljnije slušatelj, sad ste vi, sad prihvaća njegovu riječ. Dakle, imamo ja i ti. Ja svoj dio, ali moraš i ti svoj dio. To je između tebe i Krista, to ih ja učim na zajednici. Spoje s Kristom, žunjom srca, a primanje preko poslanika, zbog vjerovanja da Krist djeluje kroz poslanika. Vjerujte u Boga i vjerujte u mene. Sve što je Krist rekao za sebe, ja trebam reći za sebe, a i ti bi mogao. Vi ćete primiti od Krista preko mene, ako vjerujete u mene. Ali nećete primiti ako prije toga niste napravili sa Kristom spoj u srcu da žudite od njega. Ta žudnja otvara vrata srca. A onda on ulazi kroz mene, jer sam ne možeš primiti. Već bi primio, već bi imao službu, već bi sve gorilo oko tebe. Je li razumijete plan? Amen. Koja je volja Božja? Da vjerujete onoga koji kojega posla. Vrlo važno. Ja vjerujem u njega. Ok, onda primi u njega. Ok, evo primi, da vidimo. Pazi, što je prisnija povezanost propovjednika s Bogom i što voljnije slušatelj sad prihvaća njegovu riječ kroz propovjednika, a objašnjeno je kako je to njegova riječ, to jasnije i razumljivije će ova riječ doprijet u uši slušatelja, naravno i do srca, prolazi kroz uši do srca, jer tamo je promjena, duh je unutra, jer ih on sad žudi i sluša srcem. Unutarnja promjena se mora dogoditi u vama u odnosu na dar i poslanje i onoga čiji su dar i koji je poslao, koji u meni kontaktira čovjeka, ali vi morate žudjeti od njega Duha Svetoga. I ako je stav ispravan, a to je poniznost, zahvalnost i prava molitva, Isuse molim te daj mi, ja želim primiti, treba mi, ljudi me trebaju, ja ti garantiram da ćeš gorjeti danas. Garantiram. Pazi. I jer ju on sad žudi i sluša srcem, a ne puštaju da iščezne uho. Propovjednik treba biti Božji instrument. Ja to citiram cijelo vrijeme. 1 Petra 4.11. Onaj koji govori, neka govori kao usnik Božji. As the oracle of God. Usnik Božji. To više nije, on je samo usta, ali Božja. Pazi. I sebe predat Bogu tako da on može nesmetano djelovati kroz njega.
On treba, propovjednik, biti primajuća posuda za duh iz Boga, koji se treba izlit na ljude. I to je kršćanstvo. I to se događa u zajednici. I sve veći broj je zapaljen. To dokazuje slučaj. Ali plan je da oni doprinesu paljenju zajednice, a onda zapaljeni da pale ljude oko sebe. Zato nas Krist opskrbljuje. I primit ćete silu kad Duh Sveti siđe na vas. I bit ćete mi svjedoci u Jeruzalemu, Judeji, svoj Samari i sve do kraja svijeta. Djela 1.8. Pazi, vi morate najprije imat božansku perspektivu za vaš život. Dakle, broj 1. Ako nisi kršćanin, propadaš. Ali ako si kršćanin, onda moraš znati što znači biti kršćanin. Kako bi se kršćanin treba ponašati u svijetu. I kroz kršćanstvo koje je božanski uređen i određen način života, što je sljedbeništvo, ti nećeš samo pomoći drugima da se spase i postignu cilj, nego je to jedini put do cilja. Jedini, a cilj je visoko dijeteštvo Bože. Nemaš ti postići cilj, a ne slijediš Krista koji je bio u službi i brinuo za potrebite i dao život. Pa to ne postoji. Je li ovo razumijete? Dakle, normalan pod navodnicima način života je promašen život. A pri tome ne znači, nije rečeno da ti ne bi trebao raditi ili da ne bi trebao brinuti za obitelj, da ne bi trebao ništa u svijetu raditi. Samo ti hoću reći da normalan način života u kojem nisi svjedok, tamo gdje jesi, gdje ne goriš, gdje se duh ne očituje, gdje se ne očituju darovi, gdje nisi dio zajednice, zajedničko djelovanje, volimo te Isuse za Krista, to je krivi način života. To je krivi način života. I on treba biti primajuća posuda za duh iz Boga, koji se treba izlit, pazi, na ljude. On treba ovaj tok proslijedit i onima koji sami ne uspostavljaju vezu s Bogom i ukazati im put za to. Ja ovo imam u srcu bez objave, ali evo piše objavi, ja to stalno. I to se događa. I to je plan. Svi moraju biti zapaljeni. Svi moraju biti puni duha. Moraš to žudjet. Moraš sebe spoznat. Zašto ne primaš? Moraš se biti voljan popraviti, ponizit, podložit, žrtvovat. E sad je teško riječima opisati što se događa kad se napravi pravi spoj sa Isusom u meni. Mislim, vama bi to trebalo biti lako. Zašto? Ja ne znam za nikoga. Ja ne znam. Nisam čuo da ljudi svjedoče. Za jednog slugu, a to je kod mene redovito kroz godine, da se pred ljudskim očima moj lik preobražava u Isusa. Da ja nestajem u slavi, da im se Isus pokazuje i govori. Ja to nisam nikad čuo. To je preobraženje na gori. Matej 17.1-3. Ali što drugo ako Isus u mene? Ja se pitam, koliko Isusa u mene? Krist u vama nada slave, to je evanđelje, tajna skrivena od vjekova, sad otkrivena nama, njegovim prorocima i apostolima, a ta tajna je Krist u nama, Kološanima 1.27. Pavle se zato trudi nad ljudskom snagom da svakog čovjeka dovede do savršenstva, do punine u Kristu, sljedeća od dva stiha, je li tako? Zbog toga trpi i zato se trudi da svih dovede do tebe, to je plan, svi. Dobre, Krist, koliko Krista u mene? Nokat. Vama bi trebalo biti lakše nakon toliko svjedočanstva. I ovi koji su to uspjeli, zamisli taj šok, zamisli šoka, zamisli što to radi tvom oholom srcu, zamisli to, zamisli to, zamisli koja je to promjena u tvom životu gdje si ti kraljica, ili zamisli koja je to promjena u tvom religioznom načinu života, zamisli tu promjenu. Zamisli to. Da vi to vidite, vidit ćete nešto sigurno večeras, ali da vi to vidite što se događa u prijateljskoj atmosferi, gdje ja ne moram rezati sa motornom pilom vašu sferu da bi se nešto probilo, ne mari, da vi vidite što se događa kad su srca otvorena. Ovi su na nebu, isto se ukazuje. Oni su preplavljeni, oni su kršteni u ime Oca i Sina i Duha Svetoga.
preplavljeni ljubavlju, preplavljeni svjetlom, u jasnoći i puni sile. I oni je mogu prenijeti dalje. Ja sam baš s ovom jednom na zadnjem bogoslužju sad u nedjelju, koja je spontano išla na višu razinu, u drugi razred, koja nije samo preplavljena, nego iz nje izbija. Samo smo stali, ja sam to nazvao toster. Stala ona iza, ja spreda, nismo ni molili. I ova je samo odletio. Samo smo stali. Je li tako bilo? Tako je bilo sasvim izvjesno. Tamo idemo. Ona sad moli, koga god zagrli, padne u duh. Ali ona je rekla, ovako je rekla, ja sam te stavila na prvo mjesto, govori o meni, ispred muža, jer vidim Isusa u tebe. Ona je toliko preplavljena da rekla, ja bi dala život za tebe, ja bi uzela metak. Ona ne može prestati govoriti, volim te, e ona je u najvećem uglju. Zamisli to. Zamisli koliko si ti daleko od toga. E čekaj, ili sam ja u pravo, ili sam u krivo. Ali gdje su tvoji protudokazi da si ti u pravo? Jer ja ih imam puno da sam u pravo. Duh se očituje, ljudi se krste, ozdravljaju, oslobađaju, bez dodira. Ogromna ljubav, sila i svjetlo su prisutne. Isus se ukazuje, ljudi idu na nebo. Zamislite to, je li vi ovo možete zamisliti? I svi takvi imaju ogroman upliv. Ja bih rekao da je to fascinantno. A puklo je ovdje. Kad su skužili da imam više ljubavi od njih. Da nije direktno, milosrdno, milostivo odabranje, nego da je moj rad. Da sam ja ipak iznad njih. Da sam se ipak više razvio. Da je to posljedica truda, predanja. I da ti onda nisi uložio taj napor i da si još pun neljubavi. Jeste sa mnom? To znači uvelike obmanuti, jer ta neljubav je krivo svaćanje. I onda vrludaš. Jedno od najvećih vrludanja je tvoje uređenje života. Znaš? Misliš da je to što si oko obitelji, da je to postignuće cilja. Ne. To je dio puta, ali mora biti iza službe za Krista. Inače, kaže Isus, nisi me dostojan. Ili znate, to se zove cijena učeništva. Ili znate vi koji niste ovo shvatili, a niste shvatili zbog vaše zloće, pa ste obmanuti, niste predani, podložni, puni ste sebe. Ili vi znate što znači nisi me dostojan, ako mene staviš na prvo mjesto. Izgubit ćeš sve njegovo. To je velika šteta. A sve izgleda normalno. Ali životinje se brinu za obitelj. Nisu one duhovne. Nisu djeca Božja. Nisi ti tu nešto super. Ti si super ako se brineš za obitelj kako ti je on rekao. E onda si super. Jer briga za obitelj je u njegovom planu. To je dio božanskog plana. A ne kako si ti zamislio. Možete slobodno amenovati. Sad vam dođe neko i vi ovisite o tome da mojim shvaćanjem promijenite život. Vi ovo sami nikad nećete skužiti. Vi ćete samo nastaviti pogrešan način života. To je poslanik. I još uz to vas ljubim da vam govorim istinu u lice, Efežanima 4.15. Još je riječ oštra, jer inače nije riječ Božja. I još drobi stijene obmana u komadiće. Dokaz da i još gori. Jeremija 23.29. Dobro, svjedočanstvo. Jeste me otprilike shvatili? Ok, to sam vam došao reći. Smatram da ste vi u Šibeniku, ovi u Zadru i u Splitu, svi mrtvi. Koji ste dio tijela misija, ništa od vas. I ovo je prilika da oživite. Ne živite ispravan način života dok ne surađujete sa darom i poslanjem. I to je najvažnije što vam je prešlo u životu cestom, ako je to dar i poslanje. I vaš odnos prema tome pokazuje koliko ste van reda. To je moje iskreno mišljenje o vama. I ja vam nudim ruku pomoći, a vi kako hoćete. Nisam vam došao ovdje draškat leđa, ni treći da ste super. Jer može, jer smo se dogovorili. Ovo vam je iskreno, iz srca, iz ljubavi, a vi ćete po putu shvatiti je li to ljubav ljudska ili ljubav Božja. Pazi, svjedočanstvo. Isuse, volimo te. Ovo je odlomak svjedočanstva. Naša Martina, ona je tu. Ona je pod silnim uplivom.
Dakle, ti su ljudi, ne znam koliko to već traje, koliko, jesmo mi mjesec i pol dana već u tome, ili dva? Dva. Dva mjeseca se oni ne mogu stabilizirati. To nije malo ih je dotaklo. Oni kad pomisle na mene, a ja nisam u gradu, ih opali. Zašto? Ne zbog mene, nego je to spoj. To aktivira vjeru, to te poveže s Kristom. Dobro, li imamo neki amen ovdje? Amen. Volimo te Isuse. Je li vama zanimljivo? Meni je zanimljivo. Mislim, ja mogu gledati sa strane i reći, čekaj. Što se tu događa? Je li ovo idolopoklonstvo? Je li ovo krivovjer? Je li ovo da ne kažem, katolička crkva? Sveci, sličice? Još ćemo sličice tvoje prodavati? Je li ovo Bruno Grenik? Što je ovo? Pa evo, prijatelju, ja ti dajem činjenice na stol, poveži ti. Koji se zakon tu aktivira? Ti kad njih gledaš njima, je prijatelju moj, dobro, svi bi htjeli to. Svi gledaju ono, zavidno. Oni su sretni, oni su ispunjeni, oni su ljubavi, oni su prosti. Njima se životi mijenjaju. Njima je dobro. To je mene primaju. To znači sve na bolje zbog više ljubavi, više mudrosti, više sile. Jer to je Isus, božanstvo u punini, a božanstvo je ljubav, mudrost i sila. Želim se dat. Što god ću napraviti. Žrtvovat ću se. To znači da je mene na djelu. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Ovako, ovo svjedočanstvo izdvajam jer dokazuje slučaj. Ja ću vam ukazati o svjedočanstvu i u ime Oca i u ime Sina i u ime Duha Svetoga. Dakle, upliv ljubavi, upliv mudrosti i upliv sile. Za početak, kad čujete samo svjedočanstvo što se tiče poezije, vidjet ćete da to mora biti u duhu. Kaže ovako, Isus moj ljubljeni apostole, evo kad sam malo sabrala dojmove od ovog vikenda, želim ti ih dati na uvid kako bi zajedno mogli, jer smo zajedno u tome, jer nas isti duh veže, zajedno znači bolje, silnije za nas, za zajednicu i za svijet. To je Kristovo tijelo. Kako bi zajedno mogli još bolje teći niz i iskoristiti ovu milost koja se izljeva s neba na nas. Hvala ti zbog svega toga što nezasluženo uživam i uživamo. Volim te. Meni je ovo sve skupa bilo nešto veličanstveno i nezaboravno. Prvo što bih spomenula je jedna nova pojava koju doživljavam dok riječ teče iz tebe, koja je riječ prepomazana i živa. E sad to netko osjeti, netko ne. Riječ jest živa, ali ti je ne osjetiš tvojom krivnjom. I tu se moraš popraviti i zato ti ja svjedočim. Ne zato što te ne volim, nego nešto veliko propuštaš. Jer riječ je živa, ali tebe ne dotiče zbog tvojeg krivog stava i ja dolazim da bi te ispravio i koristim njih za svjedočanstvo da ti pokažem da si u krivu i da te pozove na promjenu koja bi ti trebala donijeti najveći blagoslov u životu, a to je živo Krista u srcu jednom i za vijeke vijekova, ne samo dodir. I, a to je da me skroz opali na način, kad govorim, da se nađem kao u nekom transu van svjesnosti o vremenu i prostoru. To znači da je duh preplavio, naravno. Budem zatvorenih očiju i potpuno umirena, a iznutra kao da se nalazim u stanju tekućeg blaženstva i mira. To je znak da je duh prožio. Poželjno. Opijena ljubavlju. To je ovo kad si netko ne može opiti ljubavlju. Efežanima 5.18, onda se napija vinom ili se napija ko zna čime, raznim drogama. Jer on zna da treba biti pijan, samo nema ovog pravog opijata, onda se opija s drugime, jer mu nije dobro dok nije opijen. Mi moramo biti opijeni. I to duhom. Ne opijajte se vinom u kojem je razuzdanost, nego se ispunjavajte duhom, Efežanima 5.18. Dakle, opijene. Jel ovo vi razumijete? Čekaj, ajmo stat. Nek mi dođe neki propovjednik na našem govornom području i nek mi govori ovako iz iskustva sa onima koji ga slušaju i nek mi dovede te ljude. Ovih je veliki broj i sve veći. Koji riječ koju govorim osjećaju kao živu, koja oslobađa duha u njih, koji preplavljuje. I oni se nalaze u stanju tekućeg blaženstva.
preplavljeni mirom i opijeni ljubav. Jeste vi čuli što je rekla? Ja bih rekao da je to poželjno stanje. Dobre, kako je došla do ovoga? Pa poistovjetila me s Isusom. Eto ga na. Pa kako ćeš drugačije shvatiti ko vas sluša, mene sluša? Kako ćeš ti to shvatiti? Tko vas prima, mene. Kako ćeš to shvatiti? Kako ćeš drugačije shvatiti riječi Isusa, na koga se odnose? Na one učenike pune oholosti, pune sebičnosti, bez duha, duh na njima, bez duha, u lošoj poziciji od mene, za njih je važilo, a neće za mene. Koji ništa nisu kopčali dok im nije objasnio, u onom stanju, ne nakon Pentekosta. E, za njih važi, za mene ne. Ma nemoj mi reći. Ma nemoj mi reći. Kako ćeš drugačije shvatiti tko mene prima, tko vas prima, mene prima? Nego da moraš onoga koji ti donosi evanđelje, kroz kojeg Isus govori, poistovjeti s Isusom. Kako ćeš shvatiti tko vas sluša, mene sluša, tko vas prezire, mene prezire, nego da Isus vidi njih kao jedno sa sobom. E, oni su to uspjeli. I kad su uspjeli, unutarnja promjena, novi stav srca, je samo povuklo pomazanje koje u mene. I to je do sad najjači izljev duha na misiju. Najviše, najjače. Najjači plodovi, najviše. O, volimo te, Isuse. Ali ne osjećam ni tijelo, niti što izvanjsko. Budem baš lagana i kao da plivam u slatkoći te riječi. Kroz to volim Oca i divim mu se još više zbog tog savršenstva koje mi se otkriva po milosti. Dakle, ili imate ljubav, ili vidite mudrost, ili vidite vi ovaj izričaj, ili vidite vi ovu svjesnost. Jer svjesnost uvjetuje ispravan stav. I ispravan stav uvjetuje još jači upliv. Jer vi možete pratiti ovaj izričaj. Slušaj ovaj izličaj. Meni je ovo sve skupa bilo nešto veličanstveno i nezaboravno. I prvo što bi spomenula, jedna nova pojava koju doživljavam dok riječ teče iz tebe, koja je prepomazana i živa, to je da me skroz opali na način da se nađem kao u nekom transu, van svjesnosti o vremenu i prostoru. Budem zatvorenih očiju i potpuno umirena, a iznutra kao da se nalazim u stanju tekućeg blaženstva i mira, opijena ljubavlju, di ne osjećam ni tijelo, ni išta izvanjsko. Budem baš lagana i kao da plivam u slatkoći te riječi i kroz to volim Oca i divim mu se još više zbog tog savršenstva koje mi se otkriva po milosti. I to je odličan spoj. To je što Isus želi. Ona ovo sama ne bi mogla. Ja dolazim zbog siline duha, napravim u njoj kontakt kojeg ona omogućuje. Isus joj se obraća. I to je od njega. Od njega je ovaj duh. To je njegov duh. Poruka s glavnog bogoslužja u subotu me baš preplavila, jer je bilo o tome da kad te Isus tako susretni objaviti se, to je slika je starog zeta, moraš napraviti oltar gdje ga obožavaš, da ga nikad ne zaboraviš. Znači, tu mu se moraš klanjati i obožavati ga, izraziti mu zahvalnost i nikad ne zaboraviti. I jedna od onih na koje zanjemiš pred veličinom i svetošću ovoga što mi svakodnevno uživamo zbog tvog poslanja. I izgradnja žrtvenikama veličanstveno. Sama nikad ne bi spoznala i razumila, a još manje primijenila sve što je bilo rečeno. Sve što ti mogu reći je na koljenima nebesko hvala što si sišao u ovu dolinu smrti zbog nas da nas privedeš k Ocu. Hvala ti što si žrtvovao sve da bi primio sve od njega i što nas učiš kako to isto napraviti. Vidi, ovo je mudrost od života. Pazi, hvala ti na silnoj božanskoj ljubavi kojom nas porađaš u gospodaru iz dana u dan, neumorno, ne gledajući u naše manjkavosti i slabosti. To ne mogu posvjedočiti. Volim te, Lorice. Zamisli to.
Dobre, ja se baš mislim, sad ljudi su u problemu sa volim te, onda me ne voliš. Dobre, koji je cilj? Što Isus hoće? Da se volim? Aha, voliš me ako nisi u vezi. Ali ako si u vezi, onda me ne voliš. Jesi ti glupa? Jesi ti pala s kruške i to na glavu i ne radi ti od tad lijevi dio mozga? I onda ljudi tu zapnu. Jeste sa mnom? Ukočeni, ono, svezani predrasudama, ovisnošću što drugi misle i što će na to napraviti. Koja je reakcija jedina ispravna u Kristu novo? To je što ja njih pitam u grupi pomazanih. Što Isus želi od nas? Koji je sljedeći korak? Evo, koji je sljedeći korak? Je li on želi da se ljubimo ili ne? Kako? Koja je reakcija prema meni na ovo što si primila? Što ne samo da nikad nisi primila od nikoga, ničeš, nego nikad čula za ovo. Znači, je li vi vidite da ona gotova? Dakle, da je ona nedjeljni ručak, ona bi bila purica, hrskava, već pečena, sa hruskavim krompirima, fino ono povrće, već je pustilo slatkor, ona je ono na stolju, ona je gotova. Spremna za nedjeljni ručak. Koja je reakcija na to? Ti ne možeš reći volim te na pravi način. Nisi sposoban za to. To je što Isus želi. Po ovom će svi znati da ste moji učenici. Tu volim te. Jer imate ljubav među sobom kojom sam ja vas ljubio. I uz to vam je to zapovjed. Ivan 13, 34-35. Dobro, idemo dalje. Pazi, kaže volim te Lorice. I to svim svojim srcem. I nikad neću zaboraviti ovo što sam doživjela i doživljavam zbog tebe. To nije kao sad je, to je stalno. Tako bi trebalo biti. Zašto se nekome dogodi dodir i onda ništa? Jer ima krivi stav. On ne daje duha na mjeru. Mi ga ograničavamo. Vidi, kad te Isus iscijeli kroz mene, po to si došao, ili da iscijeli nekog tvog, nisi ti blagoslovljen. Ti si primio blagoslov. Ovo je blagoslov, ovo je nebo. Ovo je božanska ljubav, božanska mudrost, jer ti kojiš da ona u super svijesti. I božanska sila nju rastvara. Nije jedina, ali uzimam nju jer je najkvalitetnije izrazila sebe. Pazi, imate svjedočanstvo naravno na mailu, čitate, ovo ste isto čitali, ali ovo mi je sad komentar uživo kako ja to vidim. Pazi. E sad, ovo vam nije samo priča. Ona je nekim čudom moja susjeda u Zagrebu. Dakle, na mig je tu. Sa širokim osmijehom. Potpuno mogu računati na nju. Nigdje ne smeta. Sve će učiniti. Samo utrči. Zoje voli. Preuzme. Ja se mogu opustiti. Sve će napraviti. Je li to što Isus želi od nas? Sasvim izvjesno. Pa to ti je nebo na zemlji. Jer razumijete? Što Isus želi od nas? Jer evangelizacija nije cilj. To je put do cilja. Koji je konačni cilj? Ovo je konačni cilj. Nebo. Kako na nebo? Ovako je na nebo. Volimo se, služimo jedni drugima sa širokim osmijehom. I preplavljeni ljubavlju, dijelimo ljubav i još više rastemo ljubavi. Nikad čuli da je to cilj? Pa nije cilj propovijedati evanđelje. Nije cilj ići u školu. Je li ovdje neko kuži da nije cilj ići u školu? Je. Cilj je naučit. I onda primijenit. Amen. Ja mogu računat na te ljude. Oni mogu računat na mene. To se samo preljeva s jednoga na drugo, s drugoga na drugoga. I širi se. O, volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Pazi. I nikad neću zaboraviti ovo što sam doživjela i doživljavam zbog tebe i nosit ću to za i u vječnost. Hvala ti što si pročistio svoju posudu u tolikoj mjeri da u tebi vidim, čujem i osjetim Oca osobno.
i što u toj ljubavi i povjerenju mogu biti potpuno prepuštena i sigurna. To mi znači baš sve. I spremna sam zbog toga učinit i dat sve. E, tamo nas Isus vodi. Tamo nas vodi. Zbog te snage po duhu, snage ljubavi i mudrosti iz ljubavi ili svjesnosti, može čovjek razumjet da je svrha života ljubit, time služit i da je to život vječni. I to je svrha kršćanstva. Propovjedanje evanđelja nije svrha. Propovjedanje, pa nije križ svrha. Nije konačni cilj propovjedanja križ. Križ je omogućio postignuće cilja. Ali ovo je cilj. I to je crkva Božja. Tako bi trebalo biti među nama. Pazi. I spremna sam zbog toga učiniti dat sve, jer ne postoji ništa važnije i veće za mene u ovom životu od nailaska na poslanika koji je Božja usta, ruke, noge, srce, ma sve. Jer pazi što se događa. Ja vrtim oko srca, mogu raditi što hoću, mogu puhnuti, mogu gledati u oči, to je sad moja kreativnost, to je samo zbog zanimljivosti, nije bitno, položiš ruke, mogu nogu položiti, uopće nije bitno, bitno je da oslobađam život i da ih volim i da je vjera prisutna i Kristus slava i da je to po riječi. I sad, zamisli, ja vrtim jer vrtlog, i znači, u njima vrtlog, pa onda je valjda to Kristova ruka. A kako drugačije razumjeti, vi ste udovi moga tijela, kako? Krist je tijelo, a mi udovi. Kako? Što bi udovi trebali raditi? Ako Krist krsti u Duhu Svetome, pa onda Krist kroz svoje udove isto krsti u Duhu Svetome. Što to znači? Vatra. I što onda to znači? Vatra u tebi, vatra oko tebe. Kad si zapaljen, onda služiš, žrtvuješ se. Onda to i možeš, zato te on mora krstiti. Inače te nije kvalitetno tvojom krivnjom mogao opskrbiti. Nema što je potrebno za djelovanje i onda živiš normalan život. Vrhunac tvog kršćanstva je bajadera i 10 deka kave. I to je kako ti pokazuješ kršćanstvo, koji svi drugi nevjernici, nekim malim znacima ljubavi. To je u redu, ali to nije kršćanstvo. Kršćanstvo je djelovanje duha. Kršćanstvo je djelovanje duha. Pazi, vidi, i te objave koje si koristio su ono od života važne i ja bi najradije da ih čitamo, to bi bilo ove objave, i puštamo prije svakog seminara i bogoslužja, samo da ni pod koju cijenu ne smetnemo s uma tko nam govori i tko nam dolazi kroz tebe. Posebice je u objavi prorokov odnos prema Bogu i ljudima, o tome nakon i tu završavamo što se tiče riječi, je vidljivo koliko i kako Otac cijeni proroka te kako nas mjeri prema našem odnosu spram njega i kakve ozbiljne posljedice za sobom naš stav vuče. Nikad čuli za to. Inače, znate zašto? Pa jer nema pravih propovjednika. Oni samo čitaju ono što su im odredili, što su naučili. Je li ovo razumijete? To nije evanđelje. Evanđelje je oganj. U tebe, kroz tebe, oko tebe. I onda po nama u svijet. Krist želi da svi gore za njega. I u ljubav jedne za druge. To je nebo na zemlji. I ti imaš ulogu u tome. I ti imaš odgovornost u tome. Ti štetuješ bez toga. Fascinantno je, čućete, kraj je jako zanimljiv, to će vam ostati sigurno. Zanimljivo je promatrati kršćane. Ovako vam razmišljaju obmanuti kršćane. To je u redu, ali može i bez toga. Ne, to je u redu, a ti štetuješ bez toga. Ozbiljno. Možda sad još ne osjećaš
koliko štetuješ što ti duh nije oživljen, ali kad odložiš tijelo, sva težina duhovne smrti će te pritisnuti kroz veliku agoniju. Hoćete iz početka. Ono što ja vidim, a ja sam terenac, to znači stalno među ljudima, ne pričam ono kao iz knjige, znate. I ja sam naklonjen ljudima, stalo mi je, pa onda vidim jer nisam pristran. Što ja vidim među većinom koji se greškom naziva kršćanima, je da oni misle da u redu, što će moraju reći, Kristov put je ispravan put. Ali ja ne idem tim putem i u redu, ne. Kristov put je ispravan i jedini put u život. I ako ti, prijatelju, ne koračaš tim putem, ti ostaješ u smrti. I ozbiljno će štetovat. To znači agonije kad odložiš tijelo. To je evanđelje. Amen. Ok. I sad je problem što vam to nema tko reći. Su svi mrtvi. Ali čitaj evanđelja, čitaj djela apostolska, čitaj poslanice, to piše. Pazi. Idemo dalje na svjedočanstvo. Dok si nas poticao na gradnju oltara tamo i tad, ja sam ga jednostavno podignula na ljubavi kad me prvi put baš sastavila na bogoslužju. Evo ovdje kaže 10. 11. 11. Evo sad smo mi, prijatelji moji, 2 mjeseca. 2023. Tu je ovo sve počelo. I tu sam se jednostavno predala u to, jer to je misto gdje mi se Otac osobno objavio i misto gdje mi je iskazao ogromnu milost. Dakle, ono što sam ih ja naučavao na tom bogoslužju, po primjeru Abrahama i Izaka i Jakova, kad te Bog osobno susretne na zemaljskoj stazi i da ti objavu, pa ti si dužan zastat, zabilježi taj trenutak u svoj duhovnoj povijesti, izgradit mu oltar, to je slika, ali dat mu zahvalnost, iskazat ljubav, obožavanje, dat mu slavu pred drugima. I onda ti može dati još. I onda ti može dati više. A ne da nastaviš kao da si ti zaslužen, kao da to tebi pripada jer si ti savršen. I onda zanemariš njega, ne daš mu čas i sve izgubiš. Pazi. Hvalila sam ga. Tu sam ga obožavala i slavila i hvalila jer mi velika djela učini. Hvalila sam ga jer bi propala i umrla bez ovog vodstva, kako i kaže objava 4.6.8.5 koju si koristio. Znajte da je volja nesavršenog duhovnog tako oslabljena da samo od sebe nikad ne bi krenulo putem u vis. To znači živjelo bi normalan život svjetovan i misliš da je sve u redu. Nije to ispravan način života. To je duhovna smrt. Sad toga nisi svjestan jer si u dolini smrti. Svi su mrtvi. Ali kad umreš, kao i oni, postat ćeš svjestan najvećeg propusta. A to je da nisi sebe predao Kristu i da njega nisi slijedio služeći mu, probudio svoj duh, stopio se s duhom i vratio se k ocu kao istinsko dijete. Pazi. I tako oslabljena da sam od sebe nikad ne bi krenuo putem uvis, da mu se ne pomogne savjetom i djelom od strane svjetlosnih bića koja im pomažu na taj način da pokušavaju utjecat na volju da se okrenu uvis. A ovo je uvis. Cilj je visoko. Savršenstvo. Isus je put do cilja. Put nije da bi se o njemu čitalo, nego da bi se njime hodalo. A to je put sljedbeništva, svjedočanstva, žrtve za druge. Problema s ljudima, jer njima to ne odgovara. Poziva ih na promjenu. Pazi, točno ta svjesnost mi je bila u srcu dok sam ga hvalila i obožavala. Tako da hvala ti na toj premoćnoj i prevažnoj poruci. Srce mi ne dozvoljava da se maknem s toga još,
a i rekao si nam da tu zastanemo, već žudi još prebivati u tim objavama od subote, jer utjelovljenje tih objava je ono na čemu je moj žrtvenik sazdan i svakodnevno ga tu slavim i ljubim zbog ljubavi koju mi je u tvom poslanju iskazao. Hvala ti i volim te. Jer vi možete vidjeti mudrost koja teče iz srca. Jer recimo kad slušaš normalnog čovjeka, on će početi pričati o sebi, on je mrtav. Ti vidiš da on o sebi govori, ali ovdje ona ne govori o sebi. Govori o njemu, o njegovom. Zato ti treba duh. On će odmah početi opravdavati sebe, pa će tražiti neke mane, samo da se ne bi promijenio. Ali u svakom slučaju nema ovakve poezije. Nema ove super svijeste. Nema ovakve topline ljubavi i zahvalnosti. Na ovo smo pozvani. I to svojom krivnjom propuštaš. Zbog tvrdoće srca i nevjere. Marko 16:14. Vama se zapokajat. Znate. Volimo te Isuse. Sad ovo nije cijeli mail, ima tu još toga svašta nešto, ali nije to za vas. Eto, oprosti što je ponovno ovako dugačko. Želim da znaš sve i hvala ti do neba na svem dobru koje neprestano činiš za sve nas i onom za koje mi ni ne znamo. Hvala ti i volim te, moj duhovni oče i apostole, utjelovljena riječi kojom nas preobražavaš, ne bili i mi po tvom primjeru slavu gospodnju odražavali. Drugim Korinčanima 3.18, to ja stalno citiram, grlim te jako, Isus. Dobro, ovo je svjedočanstvo u potvrdu toga što se u jednom srcu, a nije jedino, dogodilo kad se stav promijenio kroz objavu, koju je pravo shvatila i primijenila na mene, razumijevajući što Isus želi kroz tu poruku poručiti i tko je onaj koji joj se obraća. Kad se to dogodilo, to je zanimljivo. U njoj je bila eksplozija i u svima koji su na taj način shvatili da bi se promijenili i zauzeli ispravan stav, ista eksplozija. E sad, to je blaženstvo. No, ko što rekoh na početku, ja vas molim, prosim, kumim, zaklinjem, rekao bi Pavle, da s najvećom ozbiljnošću i poniznošću pristupate oltaru ljubavi gdje vam sam Krist govori. Dakle, ako je ono što ja govorim riječ Božja, nemate samo jednu mogućnost. Imate dvije mogućnosti. Ili ćeš riječ primiti u srce kao njega samoga i dozvolit mu da zavlada u tvom životu, ili ćeš ga odbit u riječi kroz poslanika i ostat u tvrdoći srca koja će se pogoršat. Tad ne gubiš samo tu milost koju ti tad nudi, a to nije mala stvar, nego ti on više neće pokucat na vrata. I odsustvo te milosti je sud nad tobom i kazna, kojo je jako teško izbjeći. Pa evo, s time na pameti ja ću vam pročitati spomenuti tekst. To je božanska objava kako je primio Jakob Lorber. Za njega objava 8.9.09 kaže da je uistinu ostavio svijetu vrstu znanja kojega čini najvećim vidiocem i prorokom. On je kroz čistu istinu ispravljen što se tiče dvojnosti Boga. Tu postoji pogreška, ali ga u svezi ostalog nije ispravljao. Objašnjava dakle na koji način kroz čovjeka sam Bog može djelovati. I to je božanski plan kroz evanđelje. Tko vas prima, mene prima, Matej 10.40. Tko vas sluša, mene sluša, ali tko vas prezire, mene prezire, a tko prezire mene, prezire i onoga koji me posla, ostaje bez Božjeg života. Je li razumijete? Jako važan tekst. Dakle, prvo govori o proroku. Hoće reći, on je normalan čovjek. Ali je nešto učinio i dozvolio da duh djeluje kroz njega. Otad, iako je pod navodnicima normalan čovjek,
on u svom djelovanju više nije čovjek. I to vam je evanđelj, to tu piše, ne možeš drugačije to shvatiti. To što ih nema takvih, ne znači da nije tako. Pazi što kaže Isus, ja rekoh, prorok je upravo tako priprost, normalan čovjek. Opterećen svakovrsnim slabostima kao i ti. Ali budući da ima razumno srce u kojem se ne mogu čvrsto ukorijeniti nit ljutnja, nit osveta, nit mržnja, nit ponos, nit preljubništvo i svakojako bludništvo, Božji duh očisti njegovo srce od višestruke šljake svijeta i kad je očišćeno, Božji duh u takvo srce ulije svjetlost iz nebesa. Ok, e sad ta svjetlost ili riječ koju on govori i svjetlo koje on širi, više ni on. On i dalje čovjek, ima svoje slabosti. Ali je posuda u koju se nebo može uliti za dobrobit drugih ljudi. Jel imamo sliku i tome? To je kršćanstvo. To je učeništvo. To je Matej 10, cijelo poglavlje, završava sa 42, kako ćemo i mi danas. I Luka 10, možemo završiti 1 do 16, sa 16, iako ima toga još. I ne možete drugačije shvatiti. E sad, to vas stavlja u slučaju da vam netko govori riječ Božju ili da je usnik Božji, to vas stavlja u zavidno nezavidnu poziciju. U zavidnu jer ste usred milosti da možete čuti živu riječ i nude vam se blagoslovi o kojima je Martina svjedočila. A u nezavidnu ako prezrete onoga koji govori, jer tad je sud nad vama. Od tad, evo od danas. Amen. Od danas će se ova riječ ispuniti u vašim životima. Od danas. Biraj život. Ako prezreš ovu riječ, od danas će ti Isus dati potvrdu. Od danas. I na dobro i na zlo. Od danas. Volimo te Isuse. Dobro. Da prorok vrlo lako spozna da je to svjetlost iz nebesa, to je bar meni jasno, a jasno je svima drugima, jer kad ja otvorim objavu koju oni svi čita, oni kuže da to ne bi nikad vidjeli, ili riječ, koja se uvijek izražava jasno razumljivim riječima, koje tako dovršeni prorok, dakle koji može primiti svjetlo jer je očišćen, još ne savršen, nego može primiti svjetlo, koje tako dovršeni prorok tad samo glasom iz svojih usta smije glasno ponavljati. Logično, jer je usnik Boži, prorok u jednostavnom obliku je onaj koji govori riječ Božju na utjehu, izgradnju i opomenu ljudi, 1 Korinčani 14.3. Pazi. Što jasno i razumljivo čuje u svom srcu i pritom govori već dovršeno proročki. To je proročki dar. To je. On primi s neba, jer je pripremljen, prepozna, proslijedi. Tako to funkcionira. Tako je bilo u Starom Zavjetu, tako je bilo u Novom Zavjetu, Isus, i tako je bilo nakon Evanđelja Isusa, isto Novi Zavjet, ali nakon, kad je išao na nebo. Apostoli, Ivan, nema drugi način. Pazi. Kad je dakle potrebno, Bog pokrene prorokovu volju da govori narodu i pred njim čini to što čuje u svom srcu. Prorok čuje i to čini u narodu. I to se potom naziva istinsko proročanstvo ili navještenje. Slušaj, i Božja je riječ tad čista kao da sam Bog neposredno iz svojih usta govori. E, takvi jedini su istinski sluge, propovjednici ili drugi pomazanici u crkvi, njih pet. Apostol, evanđelista, prorok, učitelj i pastir. Mora bi dar. I sad ti to nikad čuo. U tom slučaju, taj čovjek kad je u funkciji, on je iznad tebe, ti ovisiš o njemu. On nije kao čovjek iznad tebe, niti je u njegovim očima on bolji.
kao voli ga, viš, ali on je iznad tebe, to će ti sad reći. Ti ovisiš o njemu. Ti ga moraš prepoznat, inače ostaješ bez. Postoje samo dvije kategorije ljudi. Ili primaš direktno, ili primaš posredno. Ili si poslanik, ili primaš preko poslanika. Moraš primit. Ovi koji ne primaju sami, propašće ako ne nađu na poslanika, jer ne razumiju. Nastavit će obmane. I pogrešan način života, iako im se čini ispravan, dovešće i do propasti. Amen. Ima put koji se čovjeku čini prav, mudre Ezeke 16.25 i 14.12, a završava u smrti. Zašto mu se čini? Jer je obmanut. Jer vi mislite da oni ljudi na širokoj stazi, o kojima Isus govori u Mateju 7.13 i 14, koji su na putu propasti, da oni misle da će propasti. Jer vi mislite da ovi dole na šanku s pivom, pljugom i napušeni, gledaju u cice i već što rade, ne vjeruju u ništa i puni su sebe, da oni misle da će propasti, da će završiti u paklu. Hodi ih pitaj. Ali ako ćemo suditi po evanđelju, nažalost, to i čeka. Aha, ne marimo za evanđelje. Ma nemoj mi reći. Da te ne bi slučajno uvrijedio. Jer misliš da ovo govorim da bi tebe ugodio ili da bi ugodio Kristo? Galačanima 1.10. Ako bi ugađao tebi, ne bi bio Kristov sluga. Slušaj, današnje predavanje, treće predavanje u seriji, prva dva u Zadru, tko vas prima, mene prima. Ovo je naziva tko vas sluša, mene sluša. Postoji mogućnost, i to je božansko uređenje, da čovjek sebe tako pripremi da je Krist u njemu djelatan prema drugim ljudima, da im on govori i on ih dotiče. I to je kršćanstvo. Amen. U tom slučaju, ako sretneš nekog takvog, kad ti progovori, ti si u zavidnoj i nezavidnoj poziciji. Zavidnoj ako primiš k srcu što ti govori, a u nezavidnoj ako prezreš. E sad o nezavidnoj, jer su većina u nezavidnoj. Jer su nedokazani tvrdog srca, okorilog i nevjerne. I ja sam vas došao pozvat na obraćenje. A ja ću znat kad se obratite, jer ćemo surađivati. Jeste sa mnom? Pazi. Ali zbog toga takav prorok pred Bogom ne vrijedi niti za dlaku više nego neki drugi čovjek koji taj dar uopće nema, jer prorok potom naknadno što je primio pa rekao mora to i sam činit što je po njegovu srcu i po njegovim ustima Božji duh govorio ljudima. Pa neće se on spasiti jer je govorio. Amen. On će se spasiti ako to što je govorio, ako je govorio istinu, čini. Koji ti? Slušaj. Inače će ga, ovo nam je zadnja potema, sud. Dakle, vi ste pod sudom sad dok govorim. Zavisno o tome kako ćete primiti riječ. Ako je to što govorim istina, bilo na blagoslov, bilo na prokletstvo, jer to je, kako sam Isus naučava, pripadno riječi Božje. On sam kaže, ja sam vam došao u Šibenik pomoć, a ne odmoć. Ali ako vi odbijete riječ, ne ja koji sam došao pomoć, nego riječ Božja koju sam govorio, bit će vam sudac onaj dan. Jel tako piše? Ivan 12, stihovi 47, 48. Dobro? Pazi. I kaže, inače će ga, ako govori, a ne čini, sud pogodit isto kao i svakog drugog koji čuje Božju volju, a po njoj se ne upravlja. Dakle, sud je nad vama, vi koji se nazivate kršćanima. Ne samo ako kroz mene čuješ, nego gdje god čuješ živu riječ i čuo si je i ne želiš promijeniti život, vjeruj mi da štetuješ. Da ne ulazimo sad u detalje. I neki su ozbiljno štetovali, samo ne znaju na koji način se štetuje. Daću vam kategorije, znate ko da imate osiguravajuće društvo. Ima pet kategorija blagoslova, ima pet kategorija prokletstva, logično. Božanska ljubav. Izgubiš svjesnost o tome kakva je, udaljiš se od nje i onda ostaješ u samoljublju. To je prokletstvo na najvišoj razini. Idolopoklonstvo. Nic poznaješ, nic živiš božansku ljubav. Broj dva, izgubiš svjetlo mudrosti. Odbacuješ riječ, nječeš je, upravljaš se vlastitom pameću.
To su dva prokletstva. Većina su proklete. Tri, imamo aktivnost. Nisi sluga, nego rob svijeta. Nisi sluga Kristov, ne djeluješ u duhu, nemaš službu, nego radiš, robuješ po cijeli dan da bi zaradio za kruh. To je znanstvo Izraela. To je treće prokletstvo. U raju ne radiš u znoju lica svoga, sve je uređeno, ljubiš njega, ne prisvajaš ništa, daješ mu svu čast i onda ti on daje, to je Matej 6.30. To je treće prokletstvo. Imaš i blagoslov, božanska ljubav, mudrost i božanska aktivnost i služba. Onda imamo tijelo. Tijelo ti je bez snage, moraš se stimulirati i bolestan se. I onda ima peto prokletstvo, je oskudica. Oskudica nije samo da si u minusu, nego imaš, a nije te dovoljno, isto si proklet. Jer nisi oslonjen na njega. To je pet razina prokletstva. Jedino kroz evanđelje, kad shvatiš i primijeniš, možeš biti u blagoslovima. Dok ako odbiješ, ti ne znaš, ne znaš kako živjeti život koji te vodi u blagoslov. I to je prokletstvo. Jeste sa mnom? Ok. Volimo te Isusa. I pazi, i zato je prorok u gorem položaju nego drugi ljudi. Zašto? Pa on ne može reći nije znao. Pa on primio i svjesnost. Ako netko drugi u slabosti i noći tami svoje duše teško vjeruje što mu prorok govori, bit će mu blaže suđeno jer nije mogao vjerovat u to što mu je prorok govorio. Ali za proroka samog nema opravdanja. Kao ni za onoga, slušaj, koji je inače vjerovao, to znači spoznaje kao istinu, da, amen, tako je, amen, amin, istina, amen, tako je. I unatoč tome, iz ljubavi prema svijetu i njegovom blagu u svijetu, nije učinio što mu je po proroku bilo zapovjeđeno učiniti. E tad Luka 12, 47 i 48 ćeš primiti mnogo udaraca jer si znao volju gospodara, nisi je vršio. Amen. I onda je ono što se naziva kazna, nije omiljeno, ali jednostavno dio je života. Kazna je, sam sebe zakineš za blagoslove. Niko te ne kažna, ti si sam sebe, ti si odbio i ostao bez. Je li ovo razumijete? Ali moraš shvatiti da si odbio jedinoga koji ti može dati. A može ti dati kroz istinu, jer istina ti ukazuje kako promijeniti život da bi živio blagoslov. A ti nisi htio, zbog ljubavi prema sebi, svijetu, i odbio si. U tom trenutku se prokletstvo u kojem jesi povećava. Je li vidite koliko je ozbiljno? To je Martina svjedoča. Koliko je ozbiljno kršćanstvo, evanđelje i kad sretneš poslanika? Je li hvatate princip? Ovo je vrlo važno da shvatite. Pazi. Ipak će prorok jednom primiti veću plaću nego drugi ljudi, jer on uvijek mora nositi 7 puta više nego drugi čovjek. Pazi, svi kojima je prorok govorio, kako dobri, tako i zli, koji bi bili dobri? Pa koji prihvate, jer im je srce u mogućnosti prihvatiti istinu, da ih vodi k ljubavi, i zli, čije srce je zlo, odbija istinu i ne žele da ih dovede do božanske ljubavi, će u onostranom, to znači nakon smrti, biti predani proroku i on će im u moje ime suditi za svaku riječ koju im je uzalud govorio. Amen. Koja bi bila uzalud? Pa ja sam rekao, ti si se pravio ko da nisi čuo. A pri tome ne mislimo na riječ moju. Nego riječ Božju. Ne mislimo na moju. Kao ja sam rekao, evo danas mi je to dobar dan. To ne mislimo na moju. Na moju. Nego samo unutar teme. Tko vas sluša, mene sluša. Znači čovjek koji u ime Isusovo kao poslanik govori što mu Isus rekao. Tebi i svima drugima, jer to mu je poslanje. Pazi. I to vam je ono, znate već Matej 12, 36 i 37, a to je da ćeš odgovarati u dan suda za svaku riječ ispraznu koju si rekao. Amen. Ovdje kaže za ono što ti je bilo rečeno, a ti si zanemario. Jer to znači tko vas prezire, mene prezire. Zbog to ćeš odgovarati. Tko pak prihvati, sad spominje proročku plaću, o tome govori u Mateju 10, 41 i 42. Znači tko vas prima, mene prima, tko vas
Ne prima, ne prima mene, a tko mene ne prima, ne prima onoga koji me posla. Ali tko primi proroka kao proroka, primit će proročku plaću. Tko primi pravednika kao pravednika, primit će pravedničku plaću. A tko jednog od najmanjih napoji čašom vode, neće mu izostati plaća. Amen. Dakle, što znači primit proroka kao proroka? To znači primit mene, ako ćemo danas, ne kao Lorenza kog znaš, to je drugi dio primanja, nego kao onoga koji ti govori riječ Božju, time riječ Božju, da ti promijeni život. S tom promjenom ćeš primiti plaću i oni je primaju. To su veliki blagoslovi, to je plaća. Jer u stvari bi treba primiti plaću, trebaš izvući korist iz toga. Korist je božanski blagoslov, koji je direktno ovisan u božanskom planu o tome kako ćeš čut proroka. Jer to piše. Piše. Tko pak prihvati pravog proroka, ne lažnog proroka, mogućnosti su 50-50 da sam ja pravi. Ja vam pomažem s ovim svjedočanstvom. Znači 50-50. Znate da su 50-50. Ali ako je ovaj 50 da jesam na dijelu, onda je 100% jesam. Ako je 50 od jesam, onda je 100% jesam. Ako je 50 od nisam, onda 100% nisam. Ali 50-50 jesam, nisam. I ako je ovaj pravi prorok, da čujemo, tko pak prihvati pravog proroka u moje ime i u ime proroka samog, to je isto bitno, za njega brine i njegov je prijatelj. Znate vi da je porasta broj mojih prijatelja od kad su očule. Puno više ljudi mi govori volim te i hoće biti moji prijatelji. Ali neki samo iz svoje koriste. Ali imaju priliku, jer dobro je krenuti iz samoljublja i možda se promijene, ja ih toleriram. Jako puno ljudi sad kad su vidjeli ove koji su pod uplivom i u duhu mi kažu volim te, sad mi svi kažu, misle da radi ko formula. Znaš, je li ima neka formula? Je, evo, volim te. I sad oni kažu volim te i čeka da se nebo otvori, ništa se ne događa. Moraš me stvarno voliti ko proroka. A prije toga me moraš spoznat ko proroka. A tu je problem, jer nećeš dok se ne poniziš. Ali evo, bar negdje krenu. I tko prihvati pravog proroka u moje ime i u ime proroka samog, za njega brine i njegov je prijatelj, taj će jednom primiti plaću proroka. I tko podupire proroka da mu bude lakše u njegovom teškom poslu, iako evo hvala na pitanju, meni uopće nije teško. Za sad meni nikad nije bilo teško. Znači nikad mi za sad nije bilo teško. Nikad. Nikad mi nije do sad bilo teško u mojoj službi. Nikad. Nikad. Ali ovo svejedno važi, jer si dio službe koju ti nikad nećeš imati. A ovako si dio i izvlačiš blagoslov kao da je tvoja služba. Pazi što kaže. I tko podupire proroka da mu bude lakše u njegovom teškom poslu, jednom će također primiti plaću proroka, jer u onostranom, to je u duhovnom kraljestvu, će prorokov sluga stajat na stubi pored proroka i zajedno će s njime sudit duhovima podređenima proroku i stalno vladat nad njima i njegovu kraljevstvu nikad neće biti kraj. Zamisli ovo. I tako da mi je porastao broj prijatelja. Hoćete mi vidjeti prijatelji na Facebooku? Dobro, slušaj. Teško onima koji napuste proroka radi svijeta. Slušaj, teško onima koji napuste proroka radi svijeta. To bi bio glavni razlog. Ne zato što me ne vole, nego zato što ih vuče ovo drugo. Ili ga tu i tamo sumnjiće zbog ove ili one stvari. A još gore je pak prorokovim progoniteljima, jer teško da će ikad ugledat Božji lik. Tko pak položi ruku na proroka, neka bude kažnjen vječnim ognjem u najdubljem paklu. Zašto? Jer prorokovo srce je Božje. Sad je objasnio, on ga očistio da ga ovaj može uzeti k sebi i koristiti ga za djelovanje. Jer prorokovo srce je Božje i njegova usta su Božja, kao i njegove ruke, noge,
oči i uši. Gdje je prorok, tamo i Bog. Stoga, to je ko u narodu Izraela, oni su ovisili o tome da nađu Iliju. Nigdje drugdje nije bilo Boga nego kroz Iliju. Jel ovo? Znači, tad je kroz jednog proroka djelovao za cijeli narod. Kasnije to bio Elizej. Kod nas nije tako. Kod nas je Krist u tijelu i u svima koji su u tijelu od njega obdareni i pomazani. Ali isti princip. Gdje je prorok, tamo je i Bog. Zato dolazite u njegovo prebivalište s velikim poštovanjem, jer mjesto gdje je on je sveto. Zbog čega? Pa evo sad je bilo objašnjeno u sat i po vremena. Zbog svetog u njemu. Vidi, ja imam pomazanje koje od svetog. Time imam svetog. 1 Ivanova 2, 20 i 27. Ja imam, Krist u mene. I kroz mene aktive. Znate? I da bi bili pošteni, kad zbrojiš i oduzmeš na našem govornom području u cijelom svijetu, ja ne znam baš da li ima slugu koji kad zbrojiš i oduzmeš, znate, imaš puno kategorija, da bi zbrojiš i oduzmeš u ovim okolnostima i uvjetima, bi mogli stati uz. Kad sve zbrojiš i oduzmeš. Kad sve zbrojiš i oduzmeš. Ja nisam savršen. Znači, nemoj ti sad da kao, jesu li učenici bili savršeni? Pa svađali se ko će biti prvi. Ja se nema što svađati, ja sam prvi. Meni je vrlo jednostavno. A mi su se svađali ko je prvi. Zavidjeli jedni drugima. A opet je Isus za njih rekao. Ne samo za 12, nego i za 70. Ko zna kakvi su oni bili. Dakle, vi bi pokušali izbjeći, naći manu samo da se... Ali ti ćeš štetovat. Ti ćeš štetovat. Ti si, otkrovenje 3.17, ti si goli bos, a misliš da ti ništa ne treba. Ti si siromašan i jadan. Ti, a misliš da si nešto. Da si nešto imao bi službu. Ti si niko i ništa za Krista, jer si siromašan. I ti si dužan od mene uzeti pomazanje i pomazat oči da vidiš. I onda Kristu da te opskrbi i iskoristi. Ja znam da vam ovo nitko nikad ovako nije rekao, a i neće. Bolje vam je shvatiti ozbiljno, doslovno i ne sablaznit se. Jer ćete ostati u obmani o tome kako živite ispravan život i onda ćete štetovati. Zato govorim direktno jer ste na toj razini. Ne razumijete sve propovjede, jer da razumijete propovjedi koje slušate dok ste doma u dnevnom boravku, mi bi surađivali. Ne bi vi bili u dnevnom boravku. Možete slobodno amenovati. Ovo vam je istina čista. Stoga vi slušate, a slabo razumijete. Znate. I kako je kraj blizu, a situacija sve gora, i protivnik je sve silniji i okrutniji, i sve veći broj duša u opasnosti i propadaju, ja vičem u uši Jeruzalema. Ja vičem u divljine. Jel razumijete? I to je karakter istine i proroka posljednjih dana. Pazi. I teško onima koji napuste proroka radi svijeta. Pardon, to smo pročitali. S velikim poštovanjem, jer mjesto gdje on stoji je sveto. To poštujte u srcu, ne radi samog proroka koji je čovjek, nego što više radi Boga koji govori i svjedoči u prorokom srcu. Dobre, kako bi vi drugačije objasnili to? Ljudi dođu iz svijeta, čuju riječ, kroz mene živa, takne ih, promijeni im život. Kroz moju molitvu i polaganje ruku, iscijele se, oslobode, krste se u duhu. Zapale se, oni sad mogu pomagati, odu na nebo. Je li to Isus koji djeluje kroz mene? Nego ko djeluje?
Je li to normalna, svakodnevna, prirodna u tvom životu, u životima ljudi oko tebe situacija, ili je to evanđelje? Ako je evanđelje, tko to čini? Ako je on koji čini, di mu je dužno poštovanje? E, tu si najtanji, jer se moraš poniziti. I to će te košta života. Znaš, dignut ćeš se do neba, a bit ćeš strovaljen u podzemlje. Jeste čuli? Luka 10.15, je li tako piše? Piše sasvim izvjesno. I onda kaže pravi prorok, e sad slušaj ovo, e sad, zašto ti stalno nas napadaš? Hvala na pitanju. Ne napadam te, nego te oslobađam. Nudim ti pomoć u tvom teškom stanju. Pravi prorok objavljuje svijetu jedan sud za drugim. Zašto? Pa opasnosti su koju ne vide. Jednostavno zato što budi proroka Bog samo kad svijet zaboravi Boga i zapadne u sve pragrijehe svijeta. Pa vidi na što svijet izgleda. Na čijoj si ti strane? Jer ti misliš da u redu kako ljudi žive? Stalno prigovaraš, a kad netko dođe i pokaže prstom zašto je to tako i da su odbacili živog Boga i da žive u nevjeri i grijehu i da si ti ko oni, onda ti ne paše. Pa prijatelju, izjasni se na kojoj si strani. Ne možeš biti na obe strane. Dakle, pravi prorok objavljuje svijetu jedan sud za drugim, jednostavno zato što budi proroka, Isus, samo kad svijet zaboravi Boga i zapadne u sve pragrijehe svijeta. Reci mi, Ebale, Isus govori ovo veliko Ivanovo evanđelje tijekom njegovog života, je li ti sad jasno zašto je prorok tako važan? E, to je moje pitanje za vas. Je li vama jasno zašto sam ja važan za vaš život, ako sam ja taj? Jer ti nisi taj. Nitko ovdje nije taj. Da je itko ovdje taj, on bi ima službu. Stoga sam ja možda taj, a ti sigurno nisi taj. I najprije moraš shvatiti koliko je važno da postoji taj, a onda uložiti napor da bi otkrio jesam li ja možda taj. Jer svašta se oko mene događa. Neobično, što pomaže shvatiti. Ali moraš shvatiti koliko je to važno. A ja sam vam došao pomoći u tome riječju i djelom.